današnji gost intervju tjedna o najaktualnijim i najzanimljivijim temama. Predsjednik Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Sisak, Boris Mesarić. Gospodine Mesariću, kakvo je stanje u gospodarstvu Siska i Županije? Pa činjenica je jedna da naše gospodarstvo, što uvijek kažemo, je proizvodno i izvozno orijentirano, što naravno često puta i ne prate tako dobri rezultati kao što bi se očekivalo. Standardno je da mi uvijek ostvarujemo devizni suficit svake godine sa cirka negdje oko 300 miliona eura i da je to prvenstveno orijentirano iz petrokemijske industrije, iz elektroničke industrije, drvne industrije, a i ostali se pomalo priključuju, iako su njihove brojke nešto manje. Činjenica je jedna da gospodarstvo nema nekakvih velikih uzleta, jer oni su vezani uz nekakve kapitalne investicije, ali imamo puno više malih poduzetnika i moram reći da u odnosu na prethodnu godinu je njihov broj povećan, a često puta od tih malih bit će i nešto veliko, jer kažemo da svaki put počinje prvim korakom. Osjete li se problemi u petrokemiji i rafineriji u toj gospodarskoj slici? Problemi u petrokemiji i rafineriji su za našu županiju od iznimne važnosti. Zbog čega? Petrokemija je najveći gospodarski subjekt u županiji sa najvećim prihodima, sa najvećim izvozom, jer 60% svojih proizvoda izvozi na zahtjevna evropska tržišta. Prema tome, svaki poremećaj u petrokemiji sasvim sigurno da se osjeti. Isto tako i poremećaj u rafineriji. Na velike subjekte naslonjeno je puno malih subjekata koji rade za velike subjekte. Što se tiče petrokemije, nije to samo županijsko gospodarstvo, nego i hrvatsko gospodarstvo. Mi znamo kolika je participacija tereta petrokemijskih u hrvatskim željeznicama, u luci Šibenik, u luci Vukovar. Prema tome znači da su naslonjeni mnogi gospodarski subjekti na te naše županijske velike subjekte. I ti problemi koji su u rafineriji i petrokemiji, naravno da se osjete. Nadamo se da će ipak ovaj proces koji sada je u petrokemiji, promjena vlasničke strukture, biti uspješno završen do kraja ove godine, što vjerujemo da bi dalo jedan novi poticaj i novi zamah u restrukturiranju tvrtke i u njezinoj budućnosti, budući da nema tehnologije koja je zastarjela, ali u nju se u svakom slučaju mora dodatno ulagati. I ono što je najvažnije, a što muči petrokemiju kroz sve ove godine, to je pitanje likvidnosti, jer da ima dovoljno likvidnih sredstava, onda bi naravno mogla ostvarivati određene druge benefite u svojoj osnovnoj sirovini, to je u cijeni plina. Jel? Međutim, ovako, kada nemate dovoljno sredstava, onda ste na neki način u teškoj poziciji, jer ne možete kupovati kao što ostali proizvođači i jedan dio osnovne sirovine koja je najveći trošak na spot tržištu. Sa rafinerijom je vrlo upitna situacija, nažalost, i ona traje već godinama, iako je eskaliralo zadnjih godina, makar problemi su nastali davno prije, kada je ulaskom MOL-a smanjen proizvodni kapacitet rafinerije, a nijedna procesna industrija ne može pozitivno poslovati bez optimalnog kapaciteta. Tako da bojim se šta će biti sa rafinerijom, ali to je veliki udarac, pogotovo za sisačko gospodarstvo, jer sisačko gospodarstvo je najviše stradalo u ovoj tranziciji, kako zbog ratnih događanja, tako i zbog svih ovih tranzicijskih događanja. Znamo od željezare koja je nekad brojila do 14.000 zaposlenih, je ostalo vrlo malo. Znamo šta je bilo sa ostalim tvrtkama, jel, Herbosom, šta je bilo i sa Segesticom, ajde, koja sad u nekom obliku postoji u Badelu. Međutim, sisačko gospodarstvo je izuzetno stradalo i to je ono što je od jednog grada koji je bio najrazvijeniji u bivšoj državi, za industrijski, danas zapravo je vrlo teška situacija.
Kakva je situacija sa zapošljavanjem? Čini se da smo u situaciji kada ima radnika na bacanje, brzo došli do situacije da ih nedostaje. Kako je do toga došlo? Hoće li se plaće morati povećavati? Pa evo, prije odgovora na to pitanje možda sam dužan još nešto reći, jer sam zapostavio ono što je vrlo dobro u našoj županiji što se tiče gospodarstva, a to je pitanje naših kvalitetnih tvrtki kao što su Mlini pekare, Gavrilović, a posebno drvna industrija koja je u svojoj ekspanziji. Imamo tu i naš Optiplast koji je od male tvrtke sada već ušao među srednje tvrtke sa izuzetno dobrim programima, prilagođava se i budućnosti, tako da sasvim sigurno da to gospodarstvo naše nije tako crno kao što bi izgledalo na prvi pogled, jer se razvijaju mnoge male tvrtke. Međutim, teško je nadomjestiti velike gospodarske subjekte. To se tiče naravno onda i zapošljavanja. S jedne strane, mi imamo puno nezaposlenih, imamo jednu lošu strukturu zbog toga što imamo puno više ljudi koji su u mirovinama nego što ima ukupno zaposlenih. To je jako negativno i spadamo među cirka 8 županija kod kojih je to slučaj. Naravno, struktura i u Hrvatskoj, odnos umirovljenika i zaposlenih je vrlo nepovoljna. Negdje na 1,18 zaposlenih dolazi jedan umirovljenik. Kod nas u našoj županiji na jednog umirovljenika dolazi 0,8 zaposlenih, znači što je vrlo negativno. S druge strane, imamo jedan veliki problem, a to je da nedostaje radnika. I svi naši poduzetnici imaju jako veliki problem. Malo prije spomenuti Optiplast objavljuje na oglasima, ovim džambo plakatima, da trebaju radnike. Tvrtka iz Čakovca ima evo džambo plakate na našoj županiji u kojima zapošljava stručnu radnu snagu, posebno bravare, zavarivače i tako dalje, jer činjenica da je u tim takozvanim proizvodnim zanimanjima zapravo mi nemamo dovoljno kadra. Isto je u visokom školstvu, nedostaje nam inženjera, IT stručnjaka i tako dalje. Znači, s jedne strane imamo nezaposlenih, međutim moramo znati da među tim nezaposlenima je jako puno ljudi koji su starije životne dobi i koji su zapravo silom prilika, izgubivši svoja radna mjesta u tvrtkama koje su nestale, odnosno ajde uvjetno rečeno propale, i nalaze se na zapošljavanju. Znači, pitanje koliko je ljudi uopće među zaposlenima zapravo stvarno zapošljivo. I to je jedan veliki problem koji mi ovdje imamo. Naše udruženje metalske industrije pokrenulo je zajedno s nama jedan projekt Metalci su opet in. Zašto? Zato što im nedostaje metalaca. Nemate bravara, nemate zavarivača, a i turizam zjapi jer nema kuhara, konobara i tako dalje. I činjenica je jedna da masu mladih ljudi nažalost odlazi u inozemstvo, što je vrlo jedan od najvećih problema koji imamo u Hrvatskoj, pa tako i u našoj županiji. Šta se plaća tiče, činjenica je jedna da će plaće morati rast. Jer najveći način demografske obnove i opstanka mladih je zapravo siguran posao i dobra plaća, jer da mogu uzdržavati svoju obitelj. Sve druge mjere demografske zapravo su kontraproduktivne, ali nisu dovoljno produktivne da bi riješile taj problem. Ovo što sada se pokušava i promjenom zakonskih propisa, a to je da se pokuša rasteretiti opterećenje rada, čime bi se poslodavcima dala mogućnost da povećaju plaće, je jedan dobar put. Koliko će on imati efekta, to ćemo vidjeti, ali u svakom slučaju plaće u Hrvatskoj će morati rasti. Međutim, nešto što često zaboravljamo, sa rastom plaća morat će rasti i produktivnost. Mi, htjeli ili ne, moramo biti konkurentni na svjetskom tržištu, a to znači da moramo povećati konkurentnost. Da bi povećali konkurentnost, naravno to je vezano iz investicije, jer vi i u postojeću industriju morate investirati da biste postigli veću konkurentnost. Zbog čega nema većih investitora na području cijele županije? Lekenička zona zjapi prazna. Nema nekih većih novih pogona. Zbog čega je tako? To je jedno od suštinskih pitanja, jer često put ja kažem, mi imamo jednu lošu percepciju poduzetnika.
A činjenica je jedna da bez poduzetnika, naravno da nema ni investicija. Kod nas je nekakva percepcija poduzetnika da su to, da ne kažem, lopovi, da su to i tako dalje. Međutim, danas biti poduzetnik, znači 24 sata biti opterećen, jer jednu plaću ste isplatili, već morate razmišljati o drugoj, morate biti spremni na hrpu inspekcija, morate biti spremni na masu zakonskih propisa koji su kod nas komplicirani, nedorečeni itd. Prema tome, tu postoji čitav niz problema i naravno da to nije jednostavno. S druge strane, vrlo često mijenjanje zakonskih propisa tjera investitore, jer vi kad radite feasibility studiju za svoju investiciju, vi radite po propisima koji jesu. Ako vam se uvjeti promijene, onda naravno da se promijene i uvjeti poslovanja, i to je jedan od bitnih razloga zašto nema investicija. Međutim, možda i nije sve tako crno. Mi imamo danas pripremljenih 10 poslovnih zona koje su potpuno opremljene infrastrukturno i tako dalje, i za mnoge od njih postoji interes. Nedavno smo imali diplomatske susrete u općini Lipovljani, gdje su oni prekrasnu zonu napravili tik uz autocestu, i moram reći, razgovarao sam sa jednim inozemnim poduzetnikom i vjerujem da će već iduće godine tamo on investirati, ima svoje tvrtke u inozemstvu, da će investirati u tu zonu. Lekenik je jedna od, mogu reći, najopremljenijih zona u našoj županiji. Ima 40 parcela, 18 parcela je prodano. Od tih 18 parcela ima 12 poduzetnika. Jedan je već ishodio građevinske dozvole, ostali su u fazi ishođenja dozvola. Naravno, taj proces administracije kod nas traje dugo, i to je nešto na čemu mora raditi država, nažalost lokalna zajednica, ja moram reći i županija, i naši gradovi i općine su tu puno fleksibilniji i puno angažiraniji i puno brže rješavaju probleme sa poduzetnicima. Međutim, kad se dođe do državne razine, onda je to puno, puno sporije, i mislim da taj proces treba itekako ubrzati, i time će biti i više poduzetnika i više investicija. I moramo promijeniti kompletna odnos prema poduzetnicima. To je osnovno, i percepciju poduzetnika, jer masu poduzetnika koji su danas egzistiraju, puno njih mi je reklo, čuju, znaš šta, ja ću se svega odreći, ja ću zatvoriti itd., što nije dobra poruka. Koje je rješenje za jačanje gospodarstva u Sisku i županiji? Koliko u tome može pomoći gospodarska komora? Pa, koje je rješenje? Rješenje je i ovo što smo malo prije rekli. Prije svega treba pojednostavniti zakonske propise. Ovo što sada ministar Marić pokušava, i mislim da je to na dobrom putu, bez obzira što kod nas uvijek su sve samo kritike umjesto da budu konstruktivne sugestije, jer konstruktivne sugestije su uvijek dobro došle, i činjenica jedna je da i zakonski propisi nisu slovo na papiru koje mora trajati, znači može se na nje djelovati. Upravo sada su ti propisi na javnoj raspravi, znači svi poduzetnici imaju mogućnosti dati svoje primjedbe. Osobno mogu reći, dok sam bio u velikoj firmi i u Petrokemiji, da sam uspio promijeniti zakon o gnojivima. Prema tome, ništa to nije, ali se poduzetnici isto tako moraju uključiti i u javnu raspravu i svojim sugestijama pomoći vladi da donese propise koji su dobri. Ono što je već taj korak sa našim poslovnim zonama je dobar korak, ali kaže, moramo pojednostaviti kompletne zakonske propise, moramo ubrzati administraciju, moramo napraviti dugoročne zakonske propise da investitori znaju što ih očekuje, a ne da ih čeka sutra dan nešto iza ugla, i to je osnovna stvar. Sljedeće, dualno obrazovanje i ova reforma školstva je strašno važna. Jer netko će vam doći, a bilo je takvih, i prvo će vas pitati s kakvom radnom snagom raspolažete. Danas je problem radne snage u Hrvatskoj izuzetno velik. Prema tome, to je sasvim sigurno nešto što će itekako doprinijeti novim investicijama, novim poduzetnicima i novom zapošljavanju. Hrvatska gospodarska komora može pomoći puno i pomaže, makar mnogi to i ne znaju. Prvenstveno pomaže u tim vezama sa
izvozom sa inozemstvom, otvaranje novih predstavništava koje mi imamo sada u mnogim zemljama, od Kine, u regiji i tako dalje, od Brisela, sigurno da pomaže i itekako puno. Mnogi poduzetnici i sa naše županije su rekli, ja nikad ne bi došao na njemačko, francusko i tako dalje, tržište, pogotovo tu su drvarci recimo koji to ističu tako dalje, da nije bilo Hrvatske gospodarske komore. Prema tome, kaže, nemam koristi od komore. Itekako koristi od komore. Od masu edukacija koje se svakodnevno održavaju u Hrvatskoj gospodarskoj komori i u našoj županijskoj komori i u drugim županijskim komorima, isto tako u našoj središnjici, je od velike važnosti za sve poduzetnike. Evo, upravo danas je ministar Marić u Hrvatskoj gospodarskoj komori u Zagrebu, gdje će govoriti o novim zakonskim propisima. Prema tome, to je naravno isto tako pomoć našim poduzetnicima. Prema tome, Hrvatska gospodarska komora u svakom slučaju, od promocije hrvatskog gospodarstva, od veza koje imamo, od toga da imamo i naše usluge tumačenja zakonskih propisa, gdje vi možete sa voucherima koje komora daje besplatno koristiti, savjetovanja, pravna i tako dalje. Niz naših usluga koje poduzetnici imaju i oni moraju samo otvoriti naše stranice i naći će tamo sve što ih zanima. Ako niste pokucali, naravno da onda nećete dobiti odgovor, ali kogod pokuca, svako će dobiti odgovor i pomoć onu koju komora može. Naravno, komora je prije imala puno veće prihode, pa je u tom slučaju mogla i puno više sufinancirati. Međutim, otkad su ukinuti doprinosi, a doprinose su plaćale velike tvrtke, znači i velike banke i HT i tako dalje, koji plaćaju članarinu od 48.000 kuna godišnje. Jel? Deutsche Telekom plaća u Njemačkoj 7 miliona eura. Prema tome, komora danas sa svojim programom i sa svojom strategijom nastoji što je moguće više osigurati vlastitih sredstava i na dobrom je putu, međutim to je još uvijek puno manje nego ono što je imala u prošlosti. Kako će utjecati porezna reforma na gospodarstvo u Sisačko-moslavačkoj županiji? Pa, moje mišljenje prema ovome što je dostupno i u ovom sada savjetovanju, mislim da će utjecati pozitivno. Jer samim time što imamo i dio rasterećenja rada, znači omogućuje se povećanje plaća, možda ne toliko koliko bismo mi željeli, jer je ono drugo što smo rekli, moramo povećati plaće, ali povećati produktivnost, ali u svakom slučaju ja očekujem da će ona utjecati pozitivno. Isto tako, pojednostavljenje, a ovdje se i predviđa i pojednostavljenje, ne još ono krajnje, ali pojednostavljenje propisa je pozitivno za svakog poduzetnika. Što on ima manje administriranja, to je za naše poduzetnike bolje. Tako da ja mislim da cjelokupna ova reforma će pozitivno utjecati na gospodarstvo u Sisačko-moslavačkoj županiji. Hvala vam.